Večerašnji tekst dolazi iz Starog Zavjeta. Evo malo za promjenu. Tako da ne kažu da stalno propovjedamo iz Novog Zavjeta. Pa će onda neko se sjetiti pa reći, ovi ne vjeruju u Stari Zavjet. Vjerujemo i u Stari Zavjet. Vjerujemo i u Stari i u Novi Zavjet, i u kompletnu Bibliju. Od prve do zadnje stranice, od prvog do zadnjeg slova. To vjerujemo. I vjerujemo, evo, da možemo nešto naučiti iz Biblije. I evo, večerašnji tekst dolazi iz Brojeva, znači knjiga Brojeva. Poglavlje 15, znači vi koji imate Biblije sa sobom možete si pogledati. A ovi koji nemate budete slušali. Ja sam ovdje pripremio, znači, ovaj prevod koji smo mi već dovršili, znači knjiga Brojeva je gotova, sada uskoro ide na lekturu. Ali evo, znači stihovi će biti od 32 do 41. Odnosno, pardon, od 29 do 41. Brojevi 15, 29 do 41. Zamolio bih vas da ustanete. Biblija kaže... Trebate imati jedan zakon za one koje sagriješe nepažnjom, za oboje, onoga koji je rođen među sinovima Izraelom i za tuđinca koji boravi među vama. Ali ona osoba koja nešto učini namjerno, bio on domorodac ili tuđinac, taj sramoti Gospoda. Takav neka se istrijebi između svega naroda. Jer je prezeo riječ Gospodnju i prekršio njegovu zapovjed. Neka se takva osoba trajno iskorijeni. Neka njegovo bezakonje padne na njega. I dok su sinovi Izraelovi bili u pustinji, našli su čovjeka kako sakuplja granje na dan šabata. I oni koji su ga našli kako skuplja granje, doveli su ga k Mojsiju i Aronu i k svoj zajednici. Zatim su ga stavili u pritvor, jer još nije bilo proglašeno što treba s njim učiniti. Tada je Gospod rekao Mojsiju, toga čovjeka zasigurno treba pogubiti. Neka ga sva zajednica zasipa kamenjem izvan tabora. I sva ga je zajednica izvela izvan tabora i zasula ga kamenjem, te je on poginuo, kako je Gospod zapovjedio Mojsiju. Na to je Gospod rekao Mojsiju govoreći, govori sinovima Izraelu i naloži im da kroz sve svoje naraštaje prave rese na rubovima svojih odjeća i da na svaku resu od rubova stavljaju modru vrpcu. Neka vam to bude resa da je možete pogledati i sjetite se svih Gospodnjih zapovjedi da ih izvršavate i da se ne zanosite svojim srcem i svojim očima što vas navode na bludnost. Tako da se sjetite i izvršite sve moje zapovjedi i tako budete posvećeni svome Bogu. Ja sam Gospod Bog vaš koji sam vas izveo iz zemlje Egipatske da budem vaš Bog. Ja sam Gospod Bog vaš. Amen. Oče nebeski, hvala ti na ovim stihovima koje smo pročitali, hvala ti na tvoje riječi koje imamo pred sobom, hvala ti da je ona živa i danas. I hvala ti da kroz ove događaje koji su upisani, koje si ti zapisao u svoju riječ, možemo naučiti puno toga. I molim te da nam večeras progovoriš, pomogneš nam, pomogni onima koji su bolesni, pomogni onima koji su slabi, pomogni Gospodine da svi zajedno i oni koji nisu došli na ovaj sastanak mi ovdje, da tebe tražimo i da proslavimo tebe u svojim životima. Molim te u ime našeg spasitelja, Gospodina Isusa Krista. Amen. Izvolite sjesti. Možda se neki sjećaju, prije dvije godine smo također imali taj tekst. Taj tekst me nekako posebno dojmio. I kad sam prevodio, i sad ponovo kada čitam knjigu Brojeva, ovaj tekst mi je nekako iskočio van i mislim da možemo puno toga naučiti iz ovog teksta. Ovo je jedan jako dobar primjer iz Biblije. Znači, primjer jednog čovjeka koji je išao protiv Božjih zapovjedi. I evo, samo da možda kažem za uvod, zato sam i čitao ove stihove od 29 do 31, za uvod da kažem da
Nije isto kad čovjek poznaje Božju riječ i nije isto kad je ne poznaje. Znači, mi kao kršćani, mi smo upoznali Boga i ako poznajemo Božju riječ, onda moramo i živjeti u skladu s njom. I naša odgovornost je veća. Ako se sjećate, u Novom Zavjetu kaže na jednom mjestu da onaj koji nije znao dobit će manje batina, a onaj koji je znao, a nije činio, dobit će više batina. I zato ovdje kaže, i ovo je interesantno, ali ona osoba koja učini namjerno, bio on domorodac ili tuđinac, taj sramoti Gospoda. Takav neka se istrijebi između svog naroda. Ako ti znaš Božju zapovjed i namjerno je kršiš, sramotiš Gospoda. Amen. I vidimo kako je Bog u tome radikalan. On ne želi da ga njegov narod sramote. Pogani mogu raditi što hoće. Kaže psalam, pogani bjesne. I kad gledam ovaj svijet, nek rade što hoću, nek bjesne, neka bludniče, ali to su pogani. Mi moramo biti drugačiji. Mi kršćani smo pozvani da ne sramotimo Gospoda. Znam da nije lako, znam da uvijek nađemo neki izgovor. Možda je tu naš problem da previše gledamo ovaj svijet. I onda mislim, ako oni mogu, možemo i mi. Ali vidite što kaže u ovom zadnjem stihu. Ja sam Gospod Bog vaš koji sam vas izveo iz zemlje egipatske da budem vaš Bog. Amen. Bog nas je izveo iz zemlje egipatske. Bog nas je spasio, uzeo nas je iz ruke đavla i dao nas je, i dao nas je na svjetlo, da budemo njegovo svjetlo. I kaže, ja sam vas izveo iz zemlje egipatske. Ja sam vas spasio da budem vaš Bog. S namjerom. Bog nas je spasio, uzeo nas iz đavolove ruke s jednom namjerom, da on bude naš Bog. Pitanje za tebe, je li Isus tvoj Bog? Je li Gospod tvoj Bog? On te je spasio, to znamo, ali da li on stvarno tvoj Bog? Da li ga obožavaš, da li ga štuješ? Da li ti je on najvažniji i prvi? To Bog želi, Bog te je spasio sa svrhom. Sa tom svrhom da budeš njegovo dijete, da on bude tvoj Bog. I ovdje kaže, ja sam Gospod Bog vaš. Bog nas je spasio da živimo za njega, ne da ga sramotimo. I evo vidimo ovdje jednog čovjeka. On ide i skuplja granje. Neko će reći, pa što je loše u tome? On se brine za svoju obitelj. Skuplja granje, ne bi li im skuhao nešto, ne bi li ih zagrijao i tako dalje. Ali problem da to radi na dan šabata, na dan odmora, dan kad je trebao odpočinuti, dan kad je trebao jedino Boga staviti na prvo mjesto. I on ide i skuplja granje. Znači ide protiv Božje zapovjedi. Bog je rekao, sedmog dana nemoj ništa raditi. I taj čovjek nije poslušao Boga. On je to činio iskrena srca. I mnogi danas kršćani čine nešto iskrena srca i misle da je to dobro, ali to ide protiv Boga. I tu je najveći problem. Da mi mislimo da je naše srce dobro. Mi mislimo da je to dovoljno. Ako smo u nečemu iskreni. I danas, znate što ljudi kažu, filozofija ovog svijeta? Samo čini ono što ti srce govori. Samo idi za svojim srcem i bit će ti dobro. Pa neće ti biti dobro. Slušaj Božju riječ, slušaj što ti Bog govori, nemoj slušati svoje srce, jer je tvoje srce pokvareno. I znaš kud će te odvesti tvoje srce? U grijeh, u blud, u nešto loše, ako slušaš svoje srce. I danas je to velika filozofija, ovo svjetska filozofija, svi mediji bruje o tome, filmovi, samo moraš slušati svoje srce. Živjeti onako kako ti želiš i onda će sve biti dobro, samo idi za svojim srcem. A ne shvaćaju ono što Biblija govori, da je naše srce pokvareno. Amen. I zato ovdje lijepo kaže, evo, iz toga dolazi, iz ovih stihova dolazi naše večerašnja poruka.
stiha 39, gdje kaže: i da se ne zanosite za svojim srcem i za svojim očima, što vas navode na bludnost. Evo, prva točka, nemoj se zanositi za svojim srcem. Nemoj misliti da ako te srce negdje vuče, da je to dobro. Moraš sve to provjeriti u Bibliji. Evo, pogledajte iz Evanđelja po Marku, poglavlje 7, stihovi 21 do 23. Marko 7. Kaže: jer iznutra, iz ljudskog srca, izlaze zle misli, preljubi, bludništva, ubojstva, krađe, lakomstva, opakost, prijevara, razuzdanost, zlo oko, hula, oholost, ludost. Iz ljudskog srca izlazi to. I kako onda neko može reći da je ljudsko srce ono koje te treba voditi u životu, kad Biblija kaže nešto suprotno? Da iz ljudskog srca, koje je pokvareno, evo, izlazi sve ovo što je loše, zle misli, preljubi, bludništvo i tako dalje. I nek nam Bog očisti srce. Zato David kaže: Bože, očisti mi srce. Nije naše srce čisto. I ljudi, evo, čine nešto iskreno, čine iz srca, ali veliko je pitanje da li je to dobro. Veliko je pitanje da li je to dobro. Dobro je ako je u skladu sa Biblijom, ako je u skladu s Božjom voljom. Ako nije u skladu s Božjom voljom, koliko god mi mislimo da nešto radimo dobro, možda radimo krivo. Ovaj čovjek je mislio: pa radim dobro, pa nije ništa loše u tome. Pa kako Bog zbog toga bi me kaznio? Pa ja samo radim dobro. Mnogi tako danas govore. Ne žele držati Božje zapovjedi, ne žele se držati onoga što je u Bibliji, nego kažu: a pa mi radimo dobro, to radimo po srcu, mi smo iskreni i tako dalje. Biblija nigdje ne piše da mi moramo sve raditi iz iskrena srca. Da, trebamo biti iskreni jedan prema drugome, ali trebamo raditi ono što piše u Bibliji iz poslušnosti prema Bogu. Znači, iz poslušnosti. I evo, znači, naše srce je pokvareno i nemojte se zanositi za srcem. Srce te može prevariti. I vi mladići, kad jednog dana dođete one godine kad ćete se zaljubiti, pa onda srce zove i tako dalje, moraš dobro tražiti Boga da ti potvrdi to što tvoje srce želi. I zato Biblija govori o tome da ako već tražiš ženu ili ako tražiš muža, onda to mora biti u Gospodinu. Znači, to mora biti netko ko je nanovo rođen, ko ima istog duha kao i ti. Jer možete srce prevariti. I mnogi su, nažalost, bili prevareni. Išli su za svojim srcem i rekli su: o, samo ću slijediti srce i bit će sve dobro. A na kraju nije baš ispalo dobro. Tako da, evo, kad govorimo o srcu, moramo znati da naše srce je pokvareno. Da li se to tebi sviđalo ili ne, to kaže Biblija. I bolje ti je da slijediš Božju riječ nego da slijediš svoje srce. Druga stvar, ovo isto posebno za ove mlade, kaže: ne zanosite se za svojim očima. Oči su isto stvar kad gledaš i mogu te itekako prevariti. I zato često put Biblija kaže: nemoj suditi po izgledu, po vanštini. Trebaš dublje u stvar doći da vidiš što je to. I evo, imamo i onaj primjer iz knjige Postanka, kad je žena opazila stablo dobro zajelo i očima dopadljivo. Znači, svidjelo se očima taj plod koji je bio na
drvetu spoznaje dobra i zla. Oči su je prevarile. Amen. To nije bilo srca, to su bile ovaj put oči uključene. I često put te oči mogu prevariti. Često put neke stvari izvana izgledaju jako lijepe, a unutra nisu tako lijepe. Često put neki dečko ili cura izgledaju izvana jako lijepi, ali onda poslije se pokaže da nije baš to tako. Znači, oči te isto tako mogu prevariti. A pogotovo danas, kada nam je sve to dostupno, kada naše oči svaki dan pasaju, da tako kažem, sve ono što se nude. I preko interneta i preko televizije i tako dalje. I sve nekako to jako lijepo izgleda, ali u stvarnosti nije tako. I dok gledate ovaj svijet, sve se to prikazuje da je to sve sjajno i bajno, da je sve to high life, svi su sretni, svi tamo plešu, te reklame, piješ ovu, ne znam, ovo pivo, bit ćeš sretan, piješ ovaj sok, bit ćeš sretan. Sve oni prikazuju kao to je nešto, ne znam, koje te može usrećiti i gledate tamo te glumice, kako su svi sretni i tako dalje, ali to je samo vanština. I onda dobro znamo kad na kraju ti razni bogataši i tako dalje, na kraju završe u drogi, alkoholu, počine samoubojstvo. Ja ne kažem da toga nema i među siromašnim, među prosječnim ljudima, ima. Ali onda se pitamo, ako novac baš sve donosi, kako danas žele prikazati, zašto onda ti bogataši imaju toliko problema? Ako novac rješava sve probleme, zašto ti bogataši imaju toliko problema, toliko njih je u drogi, alkoholu i tako dalje? To samo potvrđuje da novac i bogatstvo ne donosi ništa. To ne donosi sreću, niti radost, niti mir. Nego samo donosi brige. Znači, pravu radost, mir, sreću daje jedino Bog. Daje jedino Bog. I zato mi moramo paziti da nas te stvari ne prevare. Da se ne zanosimo, znači, za svojim očima. Jer oči vole gledati. Oči vole ići čim je nešto lijepo i tako dalje. I to nas može prevariti i to nas može odvojiti od Boga. I ako stavimo nešto ispred Boga, nešto što izgleda lijepo, što mi vidimo svojim očima, to na kraju nas može dovesti do toga da završimo tragično. Da završimo poput ovog čovjeka. Ovaj čovjek je prevarilo srce, možda i oči, vidio je tamo puno drva, pa je mislio, pa zašto to ne bi iskoristio? I tako dalje, ne, jer morao vidjeti da tamo ima drva. I onda je išao brzo skupljati i nije ga bilo briga da je to na dan šabat, na dan odmora, na dan šabata. I evo, nažalost, vidimo da je tragično završio i to je samo jedan dobar primjer. Drastičan primjer. Znači, u Bibliji, kada vidimo da do čega sve dovodi kada idemo protiv Božjih zapovjedi, kada idemo protiv Božje riječi, kada znači smo mi oni koji mislimo da znamo bolje od Boga. Ali Bog je u svojoj riječi nam dao jasno zapovjedi, upute koje trebamo držati. I evo, zato kaže tako da se sjetite i izvršite sve moje zapovjedi. Vidite, ovaj primjer i ove rese koje su oni radili, nam je dano to, znači Židovima, da se sjete i da izvršite sve moje zapovjedi. Znači, moramo se sjetiti i izvršiti svih zapovjedi. Da bi se mogli sjetiti zapovjedi, prvo ih moramo upamtiti. Moramo ih naučiti. Učimo ih iz Biblije, sve Božje upute. I onda kad ih znamo, onda ih izvršavamo. I kada to izvršavamo, onda smo posvećeni Bogu svome. Onda postanemo posvećeni Bogu svome. Kad izvršavamo Božje zapovjedi,
Vidite što je posvećenje? Što je svetost? Svetost je vršiti Božje zapovjedi. Onda si svet. Svetost ne znači kako su nekad prikazivali svece na tim slikama. Ovako ukočen i onda sad on moli nešto prema Bogu i tako dalje. Tako su prikazivali svetost. Ili on ne kontaktira s nikim, povukao se tamo neki samostan, zatvorio se i onda on samo nešto meditira i on je svet. To nije svetost. Amen. Biblija kaže da je svetost izvršavati Božje zapovjedi. Da vršimo ono što je Bog rekao. I kada to izvršavamo, onda smo posvećeni Bogu, onda smo sveti. I evo, nek nas ovaj primjer potakne i nek nam pomogne da se ne zanosimo za svojim srcem, da se ne zanosimo za svojim očima, nego da se sjećamo i izvršavamo Božje zapovjedi. I onda ćemo imati blagoslovljeni kršćanski život. Amen.